U rano proljeće, dok se vrt još budi, priroda nam nudi mnogo toga u zamjenu. 24 sata poslije dobili smo sok od maslačka. I sada ga treba samo dobro procijediti i pripremiti za kuhanje. I neke druge biljke iz prirode mogu se upotrijebiti kao lijek, hrana ili kao slastica. Cvjetovi bazge mogu se pametno iskoristiti i u pripremi slastica, i to na isti onaj način na koji se pripremaju cvjetovi tikvica. I to naravno nije sve. Biljke iz prirode mogu se koristiti čak i kao prirodna bojila. Ovo je recimo torbica farbana u eukaliptusu, ovo je farbano u ljuskama luka. Proljeće je doba kad vrtlari imaju pune ruke posla, ali nažalost još ne tako mnogo toga što mogu ubrati iz svog vrta i ponijeti kući. Na svu sreću, priroda je u proljeće bogata i rodna i plodna i nudi nam mnogo toga u zamjenu. Divlje šparoge, mlade koprive, medvjeđi luk i mnogo toga drugoga. Između ostaloga ima slačak, biljku koja je kompletna jestiva. Od svojih dobro poznatih listova, koje obično nazivamo radić i jedemo kao salatu, pa sve do cvjetova od kojih se može pripremiti fantastičan sirup. Živite li u podneblju s umjerenom ili hladnom klimom, sigurno nećete imati problema pronaći maslačak. Najčešće raste na livadama ili uz puteve, ali i na travnjacima koji se često kose. Beremo li ga na takvim mjestima, redovno će biti niskoga rasta kako bi preživio rez kosilice. Krećete li u berbu cvjetova maslačka, evo kratkih uputa. Svakako odaberite mjesto koje je udaljeno od prometa i ponesite košaru. Berite rukama, podižući cvjetne glavice prema gore. Na taj ćete način začas skupiti 300 cvjetova, a to je količina potrebna za pripremu sirupa. Kao i svaki puta kad radimo sa svježim biljem, u ovom slučaju sa cvjetovima maslačka, moramo biti relativno brzi, ne dopustiti da cvjetovi uvenu. To znači da ih trebamo donijeti kući što prije i pripremiti za daljnji postupak, u ovom slučaju za potapanje u vodi. Za 300 cvjetova, koliko sam ih skupila, nije potrebno više od 3 litre hladne vode. Na taj način dobit ćemo gustu infuziju i maksimalno iskoristiti ljekovita svojstva maslačka. Osim cvjetova u vodu se dodaju i citrusi narezani na tanke ploške. Bitno je da nisu tretirani pesticidima jer se koriste s korom. U ovom receptu s magičnim brojem 3 na 3 litre vode dodajem 3 naranče i 3 limuna. Oni će oplemeniti okus sirupa, ali i spriječiti gubitak boje cvjetova. Zahvaljujući tome, tekućina će zadržati svježinu i boju sve do sljedećeg dana, kad nastavljamo s pripremom.
24 sata poslije dobili smo sok od maslačka. I sada ga treba samo dobro procijediti i pripremiti za kuhanje. U tu svrhu koristit ću jednu cjediljku na koju sam stavila čistu gazu. To je vrlo važno jer u tekućini koja ovdje prođe ne smije biti nikakvih ostataka. Iako neki recepti preporučuju da se cvjetovi i kriške citrusa preliju kipućom vodom, moje iskustvo drugačije. Zahvaljujući hladnoj vodi, sastojci su ostali svježi kao i nakon berbe. Uostalom, o tome najbolje svjedoči njihov miris. E sada je jako važno da maslačke i citruse dobro, dobro pritisnemo da bi sve ono što je vrijedno i ljekovito u bilju procijedili i kako bi to završilo u našem sirupu. Nakon procjeđivanja u posudi će ostati nešto manje tekućine nego u početku, jer su cvjetovi upili dio vode. Stoga u konačnici treba računati s oko 2 do 2,5 litre tekućine. Kako bi je zasladili, dodajemo 2 kg šećera. I sada slijedi kuhanje, baš kao i u postupku pripreme džemova ili marmelada. Kuhamo na relativno niskoj temperaturi, tek toliko da tekućina blago ključa, a da ne zagori. Svakako pritom moramo neprestano miješati. Jedan sat kasnije, pod kuhačom se već može osjetiti blaga gustoća sirupa. Kako bih provjerila jesam li u pravu, tekućinu stavljam na hladan stakleni poklopac i isprobavam dodirom. Evo ga, tekućina se ne vraća, što znači da sam postigla onakvu želatinoznost kakvu obično očekujemo i kod meda. I sada je vrijeme da napunim staklenke. Baš kao i kod pripreme džemova i marmelada, kuhanje završavamo prije nego što se sirup zgusno do željene konzistencije. U toj fazi još je dosta rijedak i treba će mu nekoliko sati da se ohladi i zgusne. Nakon što se ohladi, sirup od maslačka najviše će nalikovati na med. Biće i okusom sličan medu. Pa zapravo nije niti neobično što ga mnogi nazivaju med od maslačka. To je naravno pogrešno jer med je isključivo proizvod pčela. Ipak može se upotrebljavati na isti način, dakle kao zaslađivač u čaju. Međutim, najbolje je ako ga koristimo kao sirup protiv kašlja, posebno za malu djecu, jer je jako ukusan i sladak. Svibanje. Iako je to doba kad vrtlari već koriste plodove svoga rada, pojedine biljke iz prirode toliko su primamljive da im je teško odoljeti. Jedna od njih je i bazga, listopadni grm koji na vrhovima svojih grana nosi prekrasne bijele cvatove. Dosta je raširen i još se može lako pronaći uz puteve ili uz rub šume. Svaki put kad sam u prirodi i kad berem neko bilje, uvijek me zapravo rastuži pomisao na to da ljudi za sve svoje potrebe, na primjer za hranom, za ljekovima, uvijek trče u trgovačke centre ili u ljekarne. A za to stvarno nema potrebe. Evo na primjer ova biljka, to je obična bazga, grm koji je potpuno zanemaren u svakom smislu. A to je zapravo šteta jer u svako doba godine ova biljka pruža nešto vrijedno i ljekovito. Sada, kada cvjeta, možemo skupiti njezine cvjetove, osušiti ih i od njih pripremati fantastične uvarke. A ti uvarci,
Odlični su za izlučivanje štetnih tvari, za poticanje znojenja, dakle za svojevrsnu detoksikaciju. I mnogo su učinkovitiji od mnogih pomodnih biljaka koje nam se nude iz raznih dijelova svijeta. Pripremiti uvarak od cvjetova bazge nije nimalo teško. Ubrani cvjetovi ne smiju biti mokri i zato je važno brati ih po suhom vremenu, a ne nakon kiše. Nakon toga dovoljno je raširiti ih u kakvom sanduku i pokriti gazom kako bi ih zaštitili od kukaca. Također važno je da ih ostavimo na prozračnom mjestu koje nije izloženo suncu. Otprilike 10 dana kasnije cvjetići će se potpuno osušiti. Smanjit će svoj volumen i požutjeti, no neće izgubiti nimalo od svog specifičnog mirisa. Cvjetovi bazge mogu se pametno iskoristiti i u pripremi slastica, i to na isti onaj način na koji se pripremaju cvjetovi tikvica, koji inače obilno cvatu cijelog ljeta. Ili, na primjer, cvjetovi bagrema, stabla koje je vrlo rašireno u sjevernoj i središnjoj Hrvatskoj i koje cvjeta gotovo cijeloga svibnja. Domaća jaja, brašno i mlijeko. Klasični su sastojci tijesta za palačinke. Uz dodatak šećera, koji stavljamo po želji, za manje od minute nastaje smjesa koju može napraviti i dijete. Uostalom, cijeli je postupak pripreme slastice od cvjetova bazge i jednostavan i brz, pa ostaje samo pitanje ukusa. Naime, miris cvijeta bazge toliko je specifičan da ljudi na njega reagiraju različito. Ili ga ne podnose ili ga obožavaju. Ja svakako pripadam ovoj drugoj skupini. Ovaj primjer odlično pokazuje da dobra slastica ne mora biti niti komplicirana, niti skupa. No to ne znači da nešto što je jednostavno mora biti i lošije. Dapače, pečeni cvjetovi bazge vrlo su zdravi, osobito u proljeće, kad pomažu kao sredstvo protiv peludnih alergija ili kod astme, jer miris bazge oslobađa dišne puteve. Uostalom, malo je koja biljka, uz maslačak i koprivu, toliko ljekovita i svestrana, da je prava šteta što smo ju potisnuli u drugi plan. Da se mene pita, smjestila bih je bez razmišljanja na sam vrh ljestvice biljaka koje danas nose titulu super hrane. Ova slastica može se sada dodatno zasladiti šećerom u prahu, ali ja ću umjesto toga koristiti svoj sirup od maslačka. I to je jedna jako dobra kombinacija, jer se ti okusi međusobno preklapaju i nadopunjuju. Ovo je jako fino. Priroda je velika smočnica i doslovno na svakom mjestu nudi ponešto ukusno i zdravo. No da bismo otključali vrata obilja i uživali u onome što se nudi,
moramo početi tražiti, misliti o tome i biti svjesni da hrane ima svuda oko nas. Tek tada će se pred nama otvoriti svijet prepun zdravih i ukusnih plodova. Razne vrste bobičastog voća možemo pronaći i u prirodi, i to na različitim staništima od sjevera do juga Hrvatske. Posebno su raširene divlje kupine, koje vrlo često rastu upravo uz puteve. Tako da nije ništa neobično naići na prolaznike koje se zaustave da bi nabrali malo kupina i tako popravili krvnu sliku. Osim kao superhrana, biljke iz prirode mogu biti izvor mnogo toga zanimljivog. Mene posebno privlače one kojih ima mnogo, jer zbog njih ne moram pokrenuti ekspediciju ili se uputiti na dalek put. Jedna od takvih biljaka je i velika zlatnica, ukrasna vrsta koja se raširila izvan granica uređenih vrtova i preselila na polja i livade. Nije jestiva, a koliko mi je poznato, nije niti ljekovita. I sigurno se nitko neće buniti ako vas zatekne u berbi nekoliko cvjetova. Dapače, još će vam biti i zahvalni. Veliku zlatnicu danas možemo pronaći doslovno posvuda, jer se vrlo brzo širi poput korova, a posebno je mnogo ima na zapuštenim poljima kao što je ovo, odnosno na mjestima koja se ne obrađuju. I zapravo predstavlja veliki problem jer je postala neka vrsta invazivne biljke. No ono što je problem jednima, drugima može biti prednost. Na vrijednost korova, kao što je velika zlatnica, ne bih vjerojatno nikad sama pomislila. Da mi na njega nije skrenula pažnju moja prijateljica Iva. Zahvaljujući njezinom neobičnom hobiju, shvatila sam da postoji veliki broj biljaka koje se mogu pametno iskoristiti, ali ne kao hrana ili lijek, već kao bojilo. Evo, po tvom nagovoru, Iva, ja sam ubrala cvjetove velike zlatnice i to sa ciljem da ih iskoristimo za bojanje tkanina. To je nešto čime se ti već dugo baviš. Da. Pa počela sam se baviti zapravo, kako sam se počela baviti nekakvim šivanjem za sebe, za kućanstvo, pa malo torbe i tako dalje. Onda mi je postalo interesantno, recimo, odjeću farbati u prirodne boje, da nisu tretirane nekakvim solima, aluminijskim i slično. I tako, malo edukacija, malo YouTube-a, malo knjige i tako. Došla sam do toga da zapravo sam shvatila da postoji jedna velika paleta boja koja se može dobiti iz prirode. Ovdje, evo, sam ti donala da ti pokažem neke primjere. Recimo, ne znam, ova je recimo torbica farbana u eukaliptusu. Uh-huh. Ovo je farbano u ljuskama luka. Eto, to prekrasno. Dobije se jedna intenzivna boja. E sad, postoji jedan, naravno, proces u tom farbanju, tretiranje materijala prije ili kasnije i tako, pa se tu dobije varijacije boja. Ne? I razne nijanse. Razne nijanse. Uh-huh. Ovo je recimo jedna torba ofarbana u avokadu. To je ta jedna pepeljasto roza boja, ta je meni najdraža. Od ljuske avokada? Ljuske i koštice avokada. Aha, se kuhaju. Znači, da. Ne treba baciti. Da. E, ali evo recimo kako se ta boja, ovo je predtretirana tkanina, znači u sojinom mlijeku. Ovo je farbano avokado, ali bez tretiranja prije toga, a ovo je isto tako u istoj kupki kao i ovo, ali je prije toga bilo tretirano u željeznoj kupki. Što znači da ista biljka može uz različitu pripremu dati različite nijanse boje. Da, da, da. I može se modificirati ta boja dodavanjem sode bikarbona ili octa. U otopinu se dobivaju razno razne nijanse. Željezo, recimo, jako mijenja na tamnije uvijek nijanse. Ovo je, recimo, tretirano u crnom čaju.
jako lijepo izgleda. Isto tako sa prednamakanjem, makar čaj je bogat taninom, pa mu ni ne treba puno prednamakanja, ali eto ja ipak da čvršće boja nekako se zadrži i duže i manje se ispire. Ovo je tretirano u lišću smokve. To sam eto nešto radila, pa mi je bilo ovo prebijelo, prezeleno, onda sam nekako odlučila to malo samo istonirati i to smokvino lišće dalo jednu malo nježnu zelenu nijansu. Ti si eksperimentirala do sada sa velikim brojem biljaka. Što se sve može iskoristiti kao boja? Pa evo recimo i korovi su dobro, dobro bojilo, mogu se iskoristiti razno razni otpaci iz kuhinje, na primjer oko kore avokada, ljuske, luka, ne znam, šipak, kore šipka su jako bogate bojom, ne znam, kopriva, špinat. Pa sad recimo ima nekih boja koje jako dobro bojaju, ali ne ostaju na tkanini, kao na primjer ciklapa, crni, odnosno plavi kupus, koji jako pofarba trenutno, ali kad tkaninu opereš, boja ode i s vremenom jednostavno nestane. Sad ne možeš ju fiksirati. Takva je isto i kurkuma koja daje onako žuto-žuto, ali vrlo brzo ta boja ode. Onda se mogu koristiti razno razne, ne znam, lišće drveća. Recimo lišće bogatije taninom, plodovi, naravno, crveni plodovi. Da, da, da. Inače postoje glog, orasi, znači ljuske oraha, pogotovo u onoj zelenoj fazi, nekad posmeđe dok su zeleni, onda su baš bogati taninom. Crveno lišće? Crveno lišće, recimo, lišće šljive, jako lijepo zanimljivo. Farba. Lišće tružne vrbe daje jednu prekrasno rozu crvenu nijansu. Eukaliptus, lavanda, ružmarin, ogroman je izbor i to je jedna stvarno velika, široka tema. A kako izgleda osnovna priprema? Ja pripremam, tretiram sa sojnim mlijekom. Inače, neko ko se ozbiljnije bavi tim bojanjem bi vjerojatno tretirao u aluminij acetatu, biljne tkanine, znači lan, pamuk, ta biljna vlakna, a životinjska vlakna, svila, vuna, alpaka, ne znam, devina, dlaka, angora i slično. Njima čak i ne treba prevelika priprema, one jako dobro inače primaju boju na sebe, ali mislim one se isto mogu tretirati nekakvim solima da bi jače primile boju. Ja ne želim tretman sa solima, niti sa bilo kakvim metalima, želim da to je jedna potpuno prirodna priča. Recimo, ne znamo, tkanina koja je tretirana u lavandi će sigurno biti zaštićena protiv moljaca. A mirisat će? Ostaće jedan, da, nježni miris stalno u tome. I sigurno neće izazivati alergije na koži. Sigurno, naravno. Vjerojatno neće nekom pasti na pamet da farba u ambroziji ili nečem što je jaki naravno alergen. Tako da se uvijek gleda, naravno, i da nije neka biljka otrovna. Ako je neki otrovni bršljan ili nešto tako, nećemo u tome farbati. Dakle, odpočeli smo sa prednamakanjem. Priča o prirodnim bojilima zahtjeva i znanje i dobru pripremu. A ona počinje namakanjem u sojnom mlijeku koje smo prethodno razrijedili vodom. U toj otopini tkanina ostaje oko 12 sati. Nakon toga se ispire i suši. Taj se postupak ponavlja barem 3 puta. Nakon toga ostavljamo je još tjedan dana da odstoji kako bi soja što bolje pripremila vlakna za postupak bojenja. Evo sad možemo početi kuhati, jel tako? Da ja da zagrijem, a ti ćeš staviti biljke, jel tako? Da, biljke ćemo može odmah staviti u vodu. Što jače temperatura, jel tako? Pa za početak neke što jače i to ćemo kad zakipi smanjiti na neka samo se održava. Ovo možemo skroz potopiti. Skroz ćemo ih potopiti. Mm-hmm. Što je više biljaka to je bolje. Sad se to krčkalo pola sata, ali tako? Da. I možemo ugasiti. To ćemo sada poklopiti, ostaviti sa strane, pa barem preko noći. Evo, možemo tu staviti. Tako. Eto. Evo, tu se nalazi... Ovdje je već pripremljena ta boja, znači već procijeđena, odstajala i sve. I sad ćemo nju staviti isto tako zakuhati. Dobro. Na jednu temperaturu da se... Do, to će biti ključanja. A ovdje imamo znači krpice koje su već namočene u sojnom mlijeku, pripremljene.
Tkanine pripremljene u sojnom mlijeku treba prije bojanja prirodnim bojlom dobro namočiti u vodi. Ostanu li neki dijelovi suhi, ističe Iva, bojlo se neće rasporediti ravnomjerno. Napokon, kad su tkanine dobro namočene u vodi, kuhanje u biljnoj boji može početi. Ovaj puta bit će to boja velike zlatnice, korova koji daje veoma kvalitetno žuto bojlo. Planiramo li bojati veću količinu materijala, morat ćemo unaprijed pripremiti i veću količinu bojla. A to je posao koji se može obaviti unaprijed, jer se biljne boje, ako ih spremimo na tamno i hladno mjesto, mogu čuvati do godine dana. Znači, ovo nam se sad jedno 20 minuta kuhalo. Uh-huh. Boja se već jako lijepo primila. Uh-huh. Ali ćemo mi to ipak ostaviti poklopljeno preko noći, uh-huh, da se boja dobro fiksira i manje će se ispirati i bit će intenzivnija nijansa. Je li bitno u čemu kuhamo, kakav je lonac? Pa bitno je, recimo, da je ovo bakreni lonac, ovo bi povukla nam u zelenkastu nijansu. Uh-huh. Da je željezni, išlo bi na smečkasto. Uh-huh. I tako. Aluminijski lonci su dosta dobri za farbanje, jer aluminij sam odradi isto ono što odradi sojno mlijeko u prednamakanju. Uh-huh. Da, tako on malo pomogne da se ta boja bolje primi na tkaninu. Ovo sad možemo ugasiti, da, tako? Da, to možemo ugasiti, to će stajati preko noći. Poklopljeno preko noći, isto tako. Dobro. A mi već imamo što smo pripremili, što sam pripremila prije, to, uh-huh, je, znači, ova boja koju imamo ovdje, eto, to su te nijanse. To onda u konačnici tako da izgleda. Da, ovo je svila, uh-huh, uvijek je na tim životinskim vlaknima malo boja intenzivnija nego na, uh-huh, ovo je lan i pamuk. Izgleda predivno i prirodno. Čak i ako imate vlastiti vrt, ne treba zaboraviti da je priroda neiscrpan izvor materijala koje možemo koristiti za pripremu raznih jela, za različite lijekove, pa čak evo i kao bojila za tkanine.